cijenjeni gledatelji, Večernji TV, lijepi pozdrav. Kao što smo vidjeli, Hrvatska je otvorila svoj nastup na europskom prvenstvu na Wembleyu protiv Engleske. Dakle, rezultat je dalje početan 0-0. Sa mnom su i dalje naši gosti, bivši igrač i nogometni menadžer Mario Brkljača i naš sportski novinar Željko Janković. Eto, dojmovi, Mario, nakon prvog poluvremena. Ivan, Engleska je krenula goropadno, agresivni su bili od nas, ajmo reći do 25. minute su bili jedina momčad na terenu, mi malo skromni, moramo to priznat. Najviše problema nam je stvarao taj Sterling sa tim ulascima u sredinu, gdje je bila loša komunikacija prije svega između Vrsaljka i Brozovića, tako da nakon onog jednog auta iz 6. minute je Foden pogodio stativu i iz jednog također prekida iz kornera smo imali taj udarac Filipsa gdje je Livaković obranio. Taj Filip stvarno, moramo i njega izdvojiti, jako dobar u destrukciji igra, osvojio valjda sve te druge lopte i prije svega njih dvojicu moramo izdvojiti kao prva imena susreta. Mi smo se poslije te 25. minute malo stabilizirali, iako fali prije svega ta vjerojatno i inicijalna ideja koju smo htjeli dobiti sa Rebićem, fali dubine. I imamo problem u toj komunikaciji ponekad i mislim da će izbornik imati šta za reći sad u poluvremenu. Željko, kako bi ti ocijenio to nadmetanje izbornika, da li će Saudita, rekli smo, za koje varijante ste se odlučili što se tiče sastava u uvodu? Pa dobro, čini mi se da zadnjih nekoliko godina nisam vidio englesku reprezentaciju koja ima takav autoritet posjeda protiv jedne ozbiljne reprezentacije kao što je Hrvatska. Oni zaista izgledaju autoritativno u toj pripremi napada, raznovrsni po bokovima, kao što je Mario rekao, preko Sterlinga, Fodena, taj Mount koji drži sve konce igre i Phillips koji drži sve konce igre u sredini, posebice u tom destruktivnom dijelu. Ali to je nekakav makeover napravljen zadnjih 6-7 godina na krilima tih nekolicine mladih igrača koji su sada polako postaju stupovi igre engleske reprezentacije, jer oni su prije 4-5 godina, ako se ne varam, u zadnjih 4-5 godina bili su evropski prvaci, evropski svjetski prvaci sa generacijama U17 i U19, to su ti igrači Sancho, Foden koji sada dolaze na veliku scenu i imamo, posljedica svega je ta netipična Engleska sa jednim netipičnim otočkim stilom igre koji je bio njihov trademark za zadnjih 20-30 godina. Sad vidite da je njihova priprema napada traje dugo, da oni da ima jako puno odgoda, da ne žure, a opet s druge strane imaju jako puno tih okomitih proigravanja, ko sad zadnja situacija u 43. minuti kod ovog slobodnjaka kada je Čalite sad igrao rukom da bi zaustavio Sterlinga. Imaju jako puno okomitih proigravanja što je čini mi se da je na taj stil igre sigurno utjeca uvelike i dolazak nekih stranih trenera u englesku ligu kao što je Pep Guardiola, kao što je Marcelo Bielsa, pa i Jurgen Klopp. I to je jako puno utjecalo na jednu promjenu filozofije generalno njihove reprezentacije. Mario, kako bi strategija trebala biti u nastavku? Izbornik je uoči utakmice rekao da je teško braniti nulu, teško je braniti bod koji bi bio sigurno velik da ga se osvoji u ovakvoj utakmici. On je rekao da moramo napadati. Kako bi trebala biti strategija po vama u nastavku? Pa dobro, jedno je imati ideju i plan, međutim u nogometu naravno morate biti adaptivni. Izbornik je vidio sada da neke stvari očito ne funkcioniraju iz dogovora, inicijalnog dogovora, to će trebati sigurno promijeniti. Imamo problem po desnoj strani, Kramarića nema, daleko je od gola, daleko je od lopte, a on je tu najjači. Znači imamo igrača koji je jako opasan ispred vrata, a nismo ga vidjeli 60 metara danas, tako da ne znam šta će izbornik zamisliti, tu sigurno treba pomoći Vrsaljku i u fazi obrane. Svi više manji napadi Engleske idu po toj lijevoj strani, jako dobro Sterling prije svega, jel? Komunicira sa Trippierom, sa Stripierom i sa Fodenom i sa na kraju krajeva Kaneom i dobro koristi taj ulaz u sredinu. Jednostavno moramo se stabilizirati i probati, ako ništa drugo, ne izgubiti ovu utakmicu. Jel?
Što se tiče nekih izmjena... Pa dobro, samo bih htio spomenuti da jako mi je drago što je Gvardiol pokazao da može igrati na top svjetskoj razini već sada, iako nema iskustva igranja na ovakvih velikih utakmica. Dakle, on je fizički, to je fascinantno kako je on, kako je moćan, kako stiže, kako zatvara. A što se tiče izmjena, ne znam, možda bi trebalo težište igre nekako sigurno kako utakmica bude odmicala, bit ćemo sve više u problemu, njihov će vjerojatno pritisak rasti jer oni imaju imperativ, oni jednostavno moraju nas pobijediti. Oni će nas tiskati, međutim ne znam, možda je ideja da možda će izbornik Dalić dati priliku Petkoviću koji bi možda u nekoj varijanti trebao prenijeti težište igre na njihovu polovicu i dati možda priliku obrani da se odmori, odnosno tim našim bolšim igračima da dođu iz drugog plana na tu nekakvu suradnju da ih probamo na taj način ugroziti. Čavate Car je dobio žuti karton igrajući rukom sad pred kraj poluvremena. Koliko to može biti opasnost u nastavku? Da li bi tu izbornik trebao isto možda razmišljati o nekom? Dobro, ja mislim da tu je igrač dobro stabilan, je dobio više manje sve te duele u zraku. Po meni ne treba uopće razmišljati o tome. Jednostavno ovo što je problem kad ste stalno pod pritiskom, stalno te lopte dolaze, jel? Što iz zadnje njihove linije, duga lopta, što iz, ne znam, kroz suradnju nekakvu vezne linije njihove. Oni jako puno traže tu dubinu i zadnja linija je stvarno pod pritiskom. Tako trebalo bi naravno, obrana kreće od napada, jel trebalo bi vidjeti da li ova tri igrača gore rade svoj posao, nisu mi sinkronizirani u tom presingu nikako. Petković sigurno ima kvalitetu da zadrži loptu više od Rebića i on bi mogao biti ta nekakva naša referentna točka gdje bi se mi možda i mogli pridodati gore nekakve 3-4 sekunde gdje on može dati vremena tim veznim igračima da dođu do zraka malo i na kraju krajeva. Rezultat je još uvijek pozitivan, tako da treba biti unutra fokusiran do kraja, ne primiti gol i probati ih iznenaditi. Što se tiče kalkulacija za dalje, ovo prvenstvo se igra dakle, malo neobičnim okolnostima, dosta još nije tako bilo, dakle i čak 4 prečeplasirane momčadi idu dalje. Pogled već sad seže prema onoj drugoj skupini s kojima se križamo. Kažem, da li je moguće da se već sad kalkulira, recimo prvo na našoj skupini ide da na onu skupinu smrti, na drugoj skupine smrti gdje je Francuska, Portugal, Njemačka. Dakle, čak je bolje biti možda drugi ili treći na kraju. A dobro, mislim da je rano još za bilo kakvu vrstu kalkulacija, treba najprije vidjeti u kojem smjeru će ići razvoj situacije u našoj skupini. Imamo još 2,5 utakmice, tako da zaista je ono, sad, sigurno da se razmišljalo o tome, međutim, nikad ne znate, možda će Englezi negdje posrnuti, možda će još Španjolci negdje posrnuti, tako da kažeš, sam si rekao da je to prvenstvo koje je specifično po mnogo čemu i sigurno će igrati ulogu ta duga sezona. Imate, baš smo ja i Mario razgovarali prije ove emisije, imate engleske igrače koji su od, ukupno gledajući odigrali najviše, imali najdužu sezonu, imali su u prosjeku po 3000 i nešto, nešto minuta odigranih ove sezone. Dakle, tu jako će puno odlučivati roster igrača, dubina, odnosno širina kadra, tako da prerano je. A mislim, ako mislimo da smo spremni za neki velik rezultat, prije ili kasnije ćemo morati naići na neku ozbiljnu reprezentaciju. Sad naravno da je ljepše kad uđeš u četvrtfinale, pa onda kasnije što se dogodi. U svakom slučaju, prerano je, ajmo se posvetiti još ovom što nas čeka u bližoj budućnosti. Okay. Marije, Željko, hvala vam za sada na vašim komentarima. Vama isto, cijenjeni gledatelji, zahvaljujemo se na pozornosti. Ostanite i dalje uz nas, mi ćemo se javiti i nakon drugog poluvremena, a i možda tijekom drugog poluvremena ako se dogodi nešto vrlo bitno. Do tada, lijepi pozdrav.